Prisjetimo se dva pitanja koja se postavljaju u razdoblju osvajanja i sudaca. Tko će voditi Božji narod i hoće li Izrael biti vjeran gospodinu? Čin drugi. Prvo poglavlje sudaca donosi nam jedan kratak pregled općeg stanja i uspješnosti ratovanja. Pokazuje se da jedino pleme juda uspjeva u ratnim pohodima, ali ne apsolutno, druga plemena još su gora. Sve u svemu, iako u obećanoj zemlji, sad je još očitije da je mnogo toga ostalo neosvojenog i prava opasnost nije toliko teritoriji koliko kultura ili još bolje rečeno duhovni život. Prava je opasnost poganstvo, idolopoklonstvo, a ne toliko vojna ili materijalna moć protivnika. Kao što smo već spomenuli, u postanku tako će i ovdje zemljopisna obilježja biti naznaka duhovne udaljenosti od Boga. Tako je Juda, pleme koje je najjužnije, ono koje je najvjernije gospodinu i prema tome najuspješnije. Što se više krećemo prema sjeveru, to jača nevjera i neuspjeh. Vrhunac je pleme Dan, koje su Amorejci de facto u potpunosti porazili. Naime, Biblijski pisac prekida obrazac. Dosad je navodio granice židovskih plemena, a na kraju navodi granice Amorejaca. Drugim riječima, plemedan je toliko zabrazdilo u grijeh, da niti nije uvršteno u popis na isti način kao ostala plemena. Istu logiku će slijediti i knjige proroka, koje mi u svojem kratkom putovanju preskačemo. Na ovaj način, se ujedno sugerira što će se zbiti u idućoj etapi biblijske priče. Zapravo, sve u sucima služi kao najava budućih događaja, odnosno potreba Izraela. Upravo će iz judina plemena niknuti budući kralj. Drugo poglavlje sudaca ukratko progovara o uspjesima Jošuine generacije, no uz sve uspjehe koje je ta generacija ostvarila, dvoje je izostalo. Potpuno osvajanje obećane zemlje i odgoj u vjeri nove generacije. O prvom smo već progovorili u prošloj epizodi. Ovdje ćemo se stoga osvrnuti na odgoj. Naime, Jošuina generacija očito nije prenijela vjeru i kulturu svojoj djeci i time se prekinula jedna duga tradicija koja je započela s Mojsijem i još ranije s Abrahamom, Izakom i Jakovom, Biblija nam navodi da je nastala nova generacija koja nije znala za Jahu, niti je marila za njegove zapovjedi, što je identičan opis kakav smo imali u izlasku za Faraona, koji nije znao ni gospodina, ni Josipa, niti je mario za gospodnje zapovjedi. I dok je za Faraona, koji je Egipćanin i koji je živio 400 godina nakon Josipa, donekle i razumljivo da ne zna za gospodina, ova generacija Izraela ne sjeća se Jošue koji je nedavno živio, niti znaju za Mojsija koji je umro prije nekih četrdesetak godina, niti za sva čuda koja su se dogodila u Egiptu i pustinji. Kako je to moguće? Da ne živimo u vremenu koje je kao da ne zna za zla koja su se dogodila u netako davnom 20. stoljeću, čovjek bi pomislio da Biblija pretjeruje ali na vlastitoj koži mi možemo vidjeti da je tako brz zaborav moguć. Velika je odgovornost na roditeljima, učiteljima, vođama, svećenicima i starijima da prenesu vjeru i vrijednosti na mlađu generaciju. Naravno, ne moraju oni to učiniti, ali svaki čin i propuštanje nekog čina ima posljedice a s posljedicama neodgoja i prekidanja tradicije upoznat ćemo se u sucima. Bilo bi dobro da učimo na njihovim greškama. Budući da nisu imali vjere, Izraelci su smisao postojanja ili vlastiti identitet pronašli u poganskim bogovima. Njima su služili. Imajmo na umu da je to opet ona ista riječ kao i štovanje. I tako, umjesto da služe gospodinu, oni služe balu i jaštarti zato jer su njima robovali, Bog ih je mogao prodati kao što se prodaju robovi, odnosno dopustiti da ih okolni narodi iskorištavaju kao što vladar iskorištava roba. Ipak, Bog im šalje suce i Biblija nam daje obrazac koji će se provlačiti kroz čitavu knjigu. Izrael nema vjere i upada u grijeh. Robuje drugim bogovima, pa onda vapi za Božjom pomoći bog im podiže suca koji ih izbavlja iz nevolja ali čim bi sudac umro oni bi bili još gori zbog toga izrael se neće uspjeti riješiti naroda koji ih tlače grijeh koji je stavljen u prvi plan je idolopoklonstvo shvaćeno kao preljubništvo ili čak prostitucija nasuprot vjernosti savezu koji je shvaćen kao bračni savez izrael pokazuje ponašanje nevjernika odnosno preljubnika brakolomnika Čak će i dva suca, prema svemu sudeći, biti rođena od prostitutke. Jedan će radi bludnice prekršiti zakletvu, a knjiga će završiti građanskim ratom i brutalnim oskvrnućem žena. Prvi su suci donekle dobri, oni u sredini su tako-tako, a ovi zadnji su prije zlikovci nego li heroji. Otnijel je prvi sudac, priča o njemu je kratka i jasna. Nemamo podataka da je griješio, u pohodima je bio uspješan i s Božjom pomoći osigurao Izraelu 40-godišnji mir. Ehud i Šamgar također uspješno donose mir Izraelu. Debora i Barak pokazuju odnos suca i vojskovođe. Debora je vjerna Bogu, ali Barak je uglavnom plašljiv i nevjeran. On želi Deboru uzase, a ne toliko Boga. Na kraju će žena poraziti njegova neprijatelja, a ne on, makar je imao ogromnu vojsku. Nakon smrti Debore, obrazac se ponavlja. Stoga Bog poziva novog suca, Gideona. Nagovor Gideona podsjeća na nagovor Mojsija kod gorućeg grma. I on se pokušava opravdati pred Bogom da nije dorastao zadatku, ali upravo zato ga Bog i poziva. Sigurno da slab čovjek ne može misliti da je on nešto ostvario, nego će ostati ponizan i svojim riječima pokazati ono što bi trebalo biti očito. Bog je taj koji donosi pobjedu. I zaista, nakon fantastične pobjede nad neprijateljem, Gideon odbija prihvatiti titulu kralja, dokazujući tako da drži da je Bog jedini pravi kralj Izraela. Nažalost, polakomio se za nakitom te si ga prisvaja. Prisjetimo se da je takav plijen pripadao kralju, dakle u ovom slučaju Bogu. To je za njega bila zamka – vrlo slična onoj u koju je upala Eva, jer je svojim grijehom Gideon u isti zavio i ostale Izraelce. Ne znamo točno u čemu se sastojala njihova nevjera, ali budući da je Gideon dao izraditi efot, što je dio odjeće velikog svećenika, moguće da su obeščastili svećenstvo ili liturgiju. Svoj pad nastavlja time što je imao mnogo žena i priležnica. Jedna mu rađa sina kojeg je nazvao Abimelek, što doslovno znači moj je otac kralj, što sugerira da se Gideon počeo premišljati oko svoje moguće kraljevske vlasti. Abimelek nije eksplicitno naveden kao sudac i neki ga radije nazivaju kraljem, budući da je to i bio. To da nije nazvan sucem je očit znak da njegovo ponašanje nije božji izbor ili nagovor on pobija svu svoju braću, osim jednog kojemu je pobjegao, te postaje kraljem. Na kraju ga Bog kažnjava. Usred priče o Abimeleku imamo takozvanu Jotamovu basnu. Sažeto basna ide ovako. Drveć je odlučilo izabrati sebi kralja. Pa su pitali maslinu, smokvu i lozu, hoće li vladati nad njima. Međutim, svi su redom odbili jer su smatrali da bi se tako morali odreći svojih kvaliteta. Maslina ulja, smokva slatkoće ploda, a loza vina. Sve što su one proizvodile bilo je na korist, kaže Basna, bogovima i ljudima. Ali zato se kraljevske časti prihvatio glog i obećao dati ono što ima, budljikavost. Poanta Basne jasna je i danas. Društvo, ako žele biti uspješno, mora iskoristiti potencijal i talente svojih građana u onom u čemu su sposobni stvoriti takav sustav koji će im omogućiti napredovanje i uspjeh. Trpati svakoga u političke vode i raditi od njega mesiju znak je ozbiljnog nedostatka razumijevanja ljudske prirode i vladanja. S druge strane, našim grešnim strukturama očito treba netko tko će ih prodrmati i omogućiti simbolički maslini da proizvede ulje, smokvi, plodove, alozi i vino naš problem su glogovi koji nude bodlje i oganj i uvjeravaju nas kako je to nešto savršeno i jedino moguće a mi im vjerujemo o toli i iru ne saznajemo mnogo već samo da su bili suci koliko uspješni i ne znamo I iftah je sudac kojem je pak posvećeno malo više pažnje nego ovoj dvojci on je sin bludnice on će prije velike pobjede dati jednu suludu zakletvu, prinijeti će žrtvu paljenicu od bilo koga tko prvi izađe kroz vrata njegove kuće. U susret mu dolazi logično kći, te je on prinosi kao žrtvu paljenicu. Ljudske su žrtve, Izraelcima bile zabranjene, iako su bile poznate i prihvaćene u to doba od strane mnogih plemena. Ovo je jedan strašan zločin koji je učinio sudac i jasan dokaz koliko su se ljudi udaljili od Božjeg puta te su sada spremni ubijati i djecu. Priča s Manoahom i njegovom ženom, podsjećana Abrahama i Saru te na Jakova koji se hrvao s Bogom, vidio ga licem u licem, pitao za ime i preživio. Dosad ste već možda primijetili da se u Bibliji često ponavljaju neki motivi. Rijecimo, grijeh nalik na Evin, prelaz preko vode po suhom, gledati Boga licem u licem, znati Boga i služiti mu. Broj 40. Pasha. Sklapanje saveza. S jedne strane, svime nam se time sugerira da se čovjekov pad ponavlja, nikako da ustrajno čini dobro. S druge strane, time nam se pokazuje da se u različitim situacijama i kod različitih ljudi zapravo uvijek odvija već viđena drama. Zato je Biblija relevantna i danas, jer se i mi možemo prepoznati u mnogim pričama o kojima ovdje čitamo, bilo kao pojedinac, bilo kao obitelj, zajednica vjernika, pa čak i čitav narod. Nismo li mi zaboravili mlađoj generaciji prenijeti kršćanske vrijednosti? Nismo li im zaboravili reći iz kakvog smo se robstva izvukli? Zar nas naše mrmljanje u siromašnoj Hrvatskoj i tugovanje nekih za bivšom državom ne podsjeća na mrmljanje Izraelaca u pustinji i tugovanjem za Egiptom? No vratimo se mi na Samsona. On mora od rođenja biti posvećen Bogu nazirejskim zavjetom. Od svih stavki nazirejskog zavjeta, navedenih u šestom poglavlju knjige brojava, ovdje nas pisac posjeća na to da se ne smije jesti i piti ništa od loze, niti se smije šišati. To nam je važno znati da bismo razumjeli Samsonov pad. On završava u Timijanskom vinogradu i prešutio je to ocu i majci ako već i nije je grožđe, zasigurno se našao u grešnoj prigodi. Da je Samson koketirao s vinom, sugerira nam i činjenica da je priredio gozbu, doslovno pijanku. Konačni rezultat te pijanke bilo je ubijanje 30 ljudi, no gubi svoju ženu. I onda se pojavljuje famozna Dalila. Nevjerojatno je koliko filmova Hollywood snima u njenoj vezi sa Samsonom, s obzirom na to koliko joj je malo redaka posvećeno u Bibliji. S obzirom na to da će ona spavati sa Samsonom, iako nisu oženjeni, i s obzirom na to da će biti plaćena za to da ga zavede, mnogi su mišljenja da je ona zapravo prostitutka. Važno je dobro upamtiti i to da ona prima po 1100 srebrnih šekela za svoju prevaru. Iako je Samson čak tri puta odbio otkriti svoju tajnu, na kraju ipak otkriva u čemu je njegova moć, i tako je Dalila, što znači noć, zavela Samsona, što znači sunce. Tama je nadvladala svjetlo. I svi mi zajedno sa Samsonom i Dalilom vjerujemo da je njegova snaga u njegovoj kosi. Na kraju krajeva, kad nije imao kose, bio je slab, zar ne? No, na kraju Samsonova života otkriva nam se da njegova prava snaga leži u vjernosti Bogu. U zatvoru Samson nije mogao piti niti bludničiti, a kosa mu je tek počela rasti i vidimo da se ne oslobađa okova. Tek nakon što je zavapio Bogu za pomoć, dobiva svoju snagu i tada ubija više filistejaca nego čitava života. Nakon Samsonove smrti susrećemo čovjeka koji se zove Mika iz plemena Dan. Mnogi su mišljenja da je to sin Samsona i Dalile, Naime, njegova majka ima 1100 srebrnih šekela. Ime majke nije spomenuto, no ona koristi novac da bi izradila idole. Kao što je zavela Samsona, tako će njeni postupci u idolopoklonstvo zavesti i čitavo pleme Dan. Prije samog plemena susrećemo jednog levita. Da bi jedan levit pristao poradi novca, biti svećenikom, posvećenim nekom idolu, jasan nam je znak koliko je izraelski narod duboko zaglibio u grijeh. Mika ga unajmljuje i svojim postupanjem pokazuje da su njemu svi bogovi poput idola, pa tako i Jahve misli da njegovu naklonost može unajmiti preko bilo kojeg svećenika. Ovime možemo imati uvid u mentalitet ljudi toga vremena i okruženja. Bogovi su bili netko koga si mogao unajmiti da bi te zaštitio. Kad se pojavljuje plemedan, za koje smo još u prvom poglavlju saznali da je bilo najneuspješnije u vojnim pohodima, ono je unajmilo upravo tog Levita, uzelo njegova idola i častilo ga kao svojeg boga. Zapravo, po ničemu ne bismo rekli da se ovdje radi o izraelskom plemenu, jer je identično poganskim plemenima. Zato biblijski pisac napominje da su oni udarili na miran i poštene narod. Radi dramatičnog efekta poglavlje završava time što upoznajemo ime Levita koji služi poganskom idolu kao svećeniku u plemenu. To je Jonatan, Mojsijev unuk. Knjiga o sucima završava tragično. Levit za ženu uzima bludnicu, no ona bježi od njega te on kreće u potragu za njom. Nakon što ju je uspio pronaći, završava u kući jednog čovjeka, Čitava scena dosta podsjeća na Sodomu i Gomoru. Da bi sebe spasio od napasnika, daje im svoju konkubinu, koju su oni silovali i pustili da umre. Njeno mrtvo tijelo rasjekao je na 12 dijelova i poslao po dio svakom plemenu. Prizor je zgrozio izraelski narod. Da se takva zla mogu događati u obećanoj zemlji, u izabranom narodu. Ispostavilo se da su ljudi iz Benjaminova plemena učinili ovo zlodjelo, ali pleme odbija predati te ljude stoga po prvi put u povijesti spasenja, izbija građanski rat iz plemena uz odobrenje gospodina kreće na jedno pleme u ratu je jedanaest plemena nadjačilo te gotovo istrijebilo pleme benjaminovo ostalim je plemenima bilo žao zbog svega što se dogodilo ali im nisu htjeli dati svoje žene zato onim preživjelima savjetuju da otmu i siluju žene iz Jabeša. I tako je silovanje jedne žene na uvrnut način dovelo do silovanja dvije, ako ne i šest stotina žena. A u to vrijeme ne biješe kralja u Izraelu i svatko je činio kako mu se činilo da je pravo. Ako smo mogli reći da je Jošua jako blizu onome što bismo očekivali od Mesije, iako smo mogli reći da su njegov život i generaciju obilježili mnogi uspjesi, knjiga o sucima potpuna je suprotnost. Ovi evini potomci nisu nimalo nalik obećanom Mesiji i svaki je gori od prethodnog. Čitav narod tone sve dublje u grijeh i neviran je Bogu. To ide toliko daleko da su se u konačnici zgadili jedni drugima pa izbija građanski rat. No lažno sažaljenje dovodi ih do toga da kao rješenje svojih problema vide silovanje djevica. Knjiga o sucima pokazuje nam posljedice nevjere i neodgoja. Prekinuta je nit s prošlošću, te 12 plemena gubi identitet. Oni ne poznaju gospodina, to znači da ne vjeruju, nisu svjesni i ne prihvaćaju tu povijest kao svoju. Umjesto da pokažu poganima kako bi to bilo u kraljevstvu Božjem, Ovi njima pokazuju kako je u kraljevstvu u poganskom. Nije bilo kralja. To je vrlo znakovito iz nekoliko razloga. Kao prvo, kad nema kralja, onda svatko čini što ga je volja. Svatko je sebi kralj, vrhunac individualizma. Svatko čini ono što se njemu čini da je pravo. Sjetimo se prvog grijeha. Jedan je sa stabla spoznaje dobra i zla. Čovjek je tada želio biti onaj koji će određivati dobro i zlo. I po prvi puta sad imamo čitav narod izraelski koji tako živi. S Jošom smo se gotovo nalazili u rajskom vrtu, a sada opet na sucima proživljavamo pad. Kao drugo, imajmo na umu da u Jošu i narod Boga percipira kao svojeg kralja, a ovdje nemaju kralja. Dakle, ne priznaju Jahvu za svojeg kralja i radije služe drugim bogovima koji tako postaju njihovi kraljevi. Kao treće, time što je svatko činio kako se njemu činilo da je pravo, vidimo da je svatko za sebe. Zato i plemena odlaze svojim običajima, a ne običajima čitavog naroda. Izgubio se identitet naroda, oni su podijeljeni u sebi. Jedino kad se ujedinjuju je kad jednog od svojih trebaju uništiti ili mu predložiti stravičan plan silovanja odnos pojedinca i društva vrlo je interesantan čovjek pripada u skupinu društvenih bića to znači da iako nemamo neku kolektivnu svijest poput mravaca ili pčela dakle zaista smo individue koje imaju samosvijest i donose vlastite odluke imamo snažnu potrebu za društvom skupinom međutim dok je pojedinca moguće napipati i vidjeti društvo je nešto apstraktno da biste imali zajednicu Mnoštvo pojedinaca mora vjerovati u neke ideje koje nije moguće opipati. Biolozi drže da je upravo sposobnost za jako abstraktno razmišljanje i vjerovanje omogućilo homo sapiensu da zavlada svijetom. Naime, jedan na jedan mi smo slabiji od većine životinja. Čak je i neandertalac bio više i jače građe od nas, pa ipak on ne vlada svijetom. Vjera u abstraktnu ideju važna je upravo zbog udruživanja. Dok čimpanze mogu komunicirati na konkretnoj razini i jedna drugu upozoriti na lava koji se skriva u žbunju, ne mogu jedne drugoj prenijeti abstraktnu ideju zla ili sotone. Čimpanza može komunicirati samo ono konkretno, gle, lav, na svojem majmunskom jeziku i sve će čimpanze pobjeći na drvo. Ali ne može reći, Jučer sam naišla na lava i uplašila se, pa sam zavapila Bogu za pomoć i uspjela pobjeći. Idemo tamo izgraditi svetište. Primitivna komunikacija koja je majmunima moguća znači da će njihove skupine, njihova plemena, imati vrlo malo članova. Samo one s kojima je moguće unutar 24 sata tjedno imati bliskost. I vi možete imati blizak odnos samo sa, procjenjuje se, do 150 ljudi iznad toga, jednostavno nemate vremena održavati taj odnos i eventualno pamtite samo ime ili lice nekog pojedinca. Ali abstraktne ideje, vjera u nešto što nije moguće napipati, omogućuje da milijuni i milijarde pojedinaca koji se međusobno ne poznaju djeluju kao jedno. Zato je bilo moguće organizirati križarski rat. Stotine tisuća ljudi koji se ne poznaju, nemaju bliskost, moglo se udržiti pod jednim zajedničkim ciljem idejom kraljevstva božjeg imajmo na umu da boga i kraljevstvo nije moguće napipati ne možete u laboratoriju utvrditi granice nekog kraljevstva ali možete utvrditi da ljudi vjeruju da nakon ove rijeke prestaju važiti pravila ovog plemena i počinju važiti pravila onog plemena sve ovo govorim da bih pokazao da su izraelska plemena apstraktne ideje oni više nemaju istu vjeru, pa budući da ne mogu održavati bliskost jedni s drugima, gube identitet. Oni se kao društvo, kao zajednica više ne prepoznaju, a to nužno dovodi do toga da se raspadaju. Zato s vjerom, kulturom, liturgijom stoji i pada čitav narod. Narod jednostavno nije nakupina pojedinaca koji slučajno žive jedni pored drugih. Narod je nakupina pojedinaca koji imaju istu vjeru. Zato katolik može biti onaj u Brazilu i onaj u Njemačkoj, a međusobno se ne poznaju. Zato Hrvat može biti onaj u Zagrebu i onaj u New Yorku, a međusobno se ne poznaju. Ali zato i onaj koji je fizički u Hrvatskoj može držati dovo, nije njegova domovina i plakati za nekom drugom. Nas prvenstveno zanima kršćanski narod. Naroditeljima je i svećenicima da nam prenesu tradiciju inače će nam djeca izrađivati idole, njima se klanjati i raditi kako od njih traže ti bogovi ili će sami sebi biti kralj. A svi znamo da se odgaja primjerom. Ono što propovjedaš, to i živi. Djeca koja ne idu u crkvu, mladi koji ne mare za Božje zapovjedi, samo su pokazatelj da roditelji i svećenici nisu obavili svoju dužnost. Jadikovanje, kukanje i kritizerstvo nije vršenje svoje dužnosti. Tko želi, slobodan je pročitati knjigu o Ruti. Ona i Rahaba nam pokazuju da dvije poganke čine ono što bi trebali činiti Izraelci i zato bivaju blagoslovljene. Izrael je mogao učiti od njih. Tako i mi danas. Možda možemo naučiti nešto o odgoju i prenašanju vrijednosti od nevjernika, Hollywooda, raznih udruga i influencera. Kako oni svoje vrijednosti uspijevaju prenijeti mladima? Hvala što pratite lekciju Brevis. Trudimo se pružiti vam kvalitetan sadržaj i iskreno smo najsretniji ako će vam on biti od koristi. Ako će vas zainteresirati za Božju riječ i učiniti vas boljim ljudima. Tko želi, može nam pomoći molitvom, dijeljenjem ovog podcasta na društvenim mrežama. Sve one koji su u prilici, molimo da nam pomognu u nabavi literature i opreme svojim donacijama preko PayPala ili Patreona. Velika hvala svima koji nam već pomažete. Do idućeg puta, pozdrav u Kristu.